Jedno pitanje, dvije godine su danas točno od zagrebačkog potresa. Je li ovo dan kad se netko treba ispričati građanima Zagreba zbog rezultata koji iznosi još uvijek nula obnovljenih izgrađenih objekata u režimu države i na Baniji u Zagrebu? Postavljate vrlo sugestivne pitanja. Dakle, došao je novi ministar, on ima zadatak ubrzati obnovu, on ima zadatak iskoristiti sva sredstva iz Fonda solidarnosti i što je prije moguće ljude koji žive u kontejnerima preseliti u njihove domove. Dakle, to je prioritet. Da nije bilo rata koji se dogodio u Ukrajini, sasvim sigurno da bi to bila glavna tema. Nažalost, imamo tu strašnu agresiju Rusije na Ukrajinu, pa su sve ostale stvari otišle u drugi plan, ali obnova je iznimno bitna. I od novog ministra su, pred njim su zaista veliki izazovi, velika očekivanja i nadam se da će biti uspješan. Kako biste onda vi ocijenili ove dvije godine? Pa, obnova sasvim sigurno mora ići brže nego što je išla do sada. Koja je odgovorna za to? Pa to vi o tome govorite. Ja ne želim sada u nikoga upirati prstom. Radilo se zaista o dvije paralelno iznimno teške i zahtjevne stvari. Radilo se o koroni koja je pogodila tada cijeli svijet, ne samo Hrvatsku. U isto vrijeme dogodio se je i potres u Zagrebu, pa nakon toga potres na Banovini. To je bio ogroman izazov za cijelo društvo, ne samo za državne institucije. Napravljeno je kako je napravljeno. Od novog ministra su očekivanja s opravdanjem velika i nadam se da će se proces obnove ubrzati.